Rais Ulema Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini, magistar Husein Efendija Kavazović, izjavio je u intervju za islamske informativne novine Preporod da je predstojeći popis stanovništva važno pitanje za državu Bosnu i Hercegovini kao i za društvo u cjelini. On je naglasio da će svi biti uključeni u taj proces na određeni način. Za Bošnjake je popis posebno važan. To je zbog toga što će se prvi put moći slobodno izjasniti o svom identitetu nakon što su uspjeli poslije više od jednog stoljeća borbe povratiti svoje historijsko ime. Ni ovaj posao neće proteći bez političke manipulacije. Nudit će nam nacionalno bosanstvo i nacionalno muslimanstvo, hoće nas sve svesti na mjeru u kojoj bi se naša većina u Bosni razdrobila, a s njome i Bosna i Hercegovina, rekao je Rais Kavazović. Mi smo Bošnjaci, jezik nam je bosanski, a din nam je islam. Te tri riječi su naše domovina, kuća u kojoj stanuje naš bošnjački duh. Politike koje budu zagovarale drugačije bit će prepoznate. Mi ćemo učiniti sve što je do nas i pozivamo i druge da učine ono što je u njihovoj moći. Prilika je da na ovo pitanje stavimo tačku kao svjestan ili zreo narod, kazao je Kavazović. Upitan može li se i treba li se uopće islamska zajednica u Bosni i Hercegovini distancirati od politike, Rais Kavazović je odgovorio. Učenje ljudi o smislu života i ciljevima koje treba da ostvare jeste područje u kome treba da djelujemo. Politika je više okrenuta sredstvima i načinima kako to postići. Naravno, ova područja se prepliću, pa se i mi ponekad zapletemo, rekao je na kraju Rais Ulema Kavazović.